Capitán Rostock. Židovsko groblje.
tamo daleko, ona bijela zgrada je bolnica. A tamo ispred, među ovim drvećem je srednja škola. Ovo je osnovna škola. Ovo je dom zdravlja ispred. Eto dom zdravlja. Перед нам.
reka. Bolnica. Dom zdravlja. Bolnica. To je dom zdravlja, tu su svi ugovorni liječnici i zubari. Eto dom zdravlja, tu cijev vrači, semionije i zubnije za vibor. Aha. Moram snimit grad gdje sam doselio. Da. Ne da nisam bio, nego sam doselio prije 4 dana. Da. A tu sam iznajmio.
gradski trg.
osnovna škola Dora Pejačević, Našice. Dvorana osnovne škole. Igralište. Srednja škola u Našicama.